Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite Sedmicu, emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovog tjedna. Evo što izdvajamo. Vandalizam na djelu, izgorjela menza poljoprivredne škole Velikog Srca. Predstavljena monografija velikog Ljube Stipišića Delmate. Suradnja naše županije i Francuske je uspješna s perspektivom i još bolje. U velikom požaru koji je izbio prošlu nedjelju u menzi đačkog doma srednje škole Braće Radić u Kaštel Štafiliću, u potpunosti je izgorio dio s kuhinjom i blagavaonicom, te je došlo do urušavanja krova. Utvrđeno je kako je uzrok požara otvoreni plamen na kontejnerima. Na svu sreću, požar se nije proširio na školu i učenički dom. U nedjelju ujutro buknuo je požar u menzi srednje škole Braće Radić u Kaštel Štafiliću. Kao što vidite, u potpunosti je izgorila kuhinja, menza i urušio se krov. Na svu sreću, požar se nije proširio dalje na učenički dom, u kojem preko tjedna boravi 40 djece, a u trenutku požara tu ih je bilo oko 10. Situacija je jutros mirna, a što nam slijedi dalje, pogledajte u razgovoru s ravnateljicom Marijom Kezelom. Ravnateljice Kezela, tužan je vikend iza nas, izgorjela je menza. Kakva je situacija jutros? A evo, sve je mirno, tiho, redovito se održava nastava, sve je eto, onako kako treba biti. Učenici se još nisu svi vratili u učenički dom. Očekujemo ih, pripremamo se za izvanredne uvjete. Eto. U učeničkom domu preko tjedna je tu 40 učenika, ovog vikenda bilo ih je 10, na sreću požar se nije proširio dalje. Na sreću, iako je velika ovo sve skupa tragedija, ali u njoj je velika sreća što nismo imali nikakvih žrtava, što je zapravo, eto, djeca su bila na sigurnom, s druge strane. Vi živite u neposrednoj blizini škole, tako da ste vi među prvima zapravo bili na mjestu požara. Pa nisam baš među prvima, jer je tu dežurni odgajatelj koji je alarmirao voditeljicu doma. Tu su i susjedi priskočili, svi. Dok sam ja došla, već su vatrogasci bili u akciji. Ali sve se to odvijalo tako brzo, filmski gotovo. Požar je krenuo od jednog kontejnera. Nažalost, evo u zadnje vrijeme svjedoci smo toga da se sve više i više kontejnera pali. Tako je, mi imamo ne jedan nego 4 kontejnera za odvajanje otpada, plastike i papira. Evo, počinitelji su udružili snage svih kontejnera i napravili to što jesu. Još su dodali jednu kantu za otpad. Potrudili su se da to dobro izgori. A jesu li o posljedicama razmišljali ili nisu, to je pitanje. Je li to bilo ciljano da baš izgori zgrada ili čisti hir i ludost? Mislim, ludost je u svakom slučaju. Što dalje? A evo, prilagođavamo se. Mi se inače i kao škola nije to baš sustav koji je jednoličan i nepromjenjiv. Prilagođavamo se stalno novonastalim situacijama, pa ćemo se prilagoditi ovome, naći rješenje i nastaviti dalje, nema nam druge. Grad Kaštela već dugi niz godina sufinancira i potpomaže škole na području grada, pa se tako i ovoga puta stavljaju na raspolaganje po pitanju troškova sanacije štete. Gledajte, dugi niz godina sve škole koje su na području grada Kaštela su pod ingerencijom Splitsko-dalmatinske županije, ali sve ove godine smo mi normalno sufinancirali i pomagali škole. One su ipak tu na našem području, imamo doista jednu blisku suradnju u svakom segmentu i također smo se evo i za ovaj zadnji događaj koji se dogodio stavili na raspolaganje. Ono što ja imam informaciju da će ministarstvo sigurno sudjelovati u sanaciji štete, županija također, i mi smo se normalno stavili na raspolaganje kao grad. Ako bude šta falilo, mi ćemo se uistinu priključiti. Ovo nije prvi puta da kontejneri gore, stoga je nužno što prije otkriti počinitelje da se ovakav crni scenarij ne bi opet ponovio. Ovo nam se dogodilo prije 15 dana da je bilo paljavine kontejnera kanti. Sada je opet u biti bilo paljenje kanti i zahvatilo je ovu menzu, odnosno restoran i kuhinju đačkog doma, i sigurno da ne možemo dopustiti da se takve stvari nastave, i ja ću kao gradonačelnik sigurno pritiskati prema nadležnima. Evo, vidjeli ste i sami da je tu podrška i vijećnika koji isto to očekuju, i
Pustit ćemo još par dana policiju da odrade svoj posao. Kažem, u kontaktu sam sa načelnikom policije svakodnevno i ja vjerujem da će oni ipak ući u nekakve tragove. A evo, ako ne bude neki konkretni rezultata, sigurno da ćemo zajednički raditi pritisak. Gradonačelnik je najavio i uvođenje videonadzora na području grada. S druge strane, onda već mogu i najaviti, upravo radi ovakvih događaja i sličnih, mi već radimo proceduru postavljanja videonadzora na područje grada Kaštela. Nažalost, sve više i više je ovih stvari, sve više ilegalnih deponija, sve više je prometnih nesreća. Evo, mi smo već u izradi elaborata za postavljanje videonadzora i ja vjerujem da ćemo u skoro vrijeme videonadzorom pokriti grad i time lakše doći do počinitelja, odnosno nadam se da će onda ovakvih situacija manje i biti. Požar su gasili pripadnici dobrovoljnog vatrogasnog društva Kaštela, Gomilica i Mladost, te javna vatrogasna postrojba Split s ukupno 7 vozila i 20 vatrogasaca. Istraga je još uvijek u tijeku. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban ugostio je svečane konzule i predstavnike diplomacije Francuske Republike u Hrvatskoj. Teme razgovora bile su poboljšanje odnosa dviju zemalja članica Europske unije na temeljima zajedničke povijesti i uspješne suradnje u prošlosti. Poveznica hrvatskog i francuskog naroda više stoljeća međusobno isprepletena te povezana nizom povijesnih, kulturoloških, političkih i društvenih zbivanja. Zato je i današnji posjet francuskog veleposlanstva Republici Hrvatskoj samo nastavak bogate tradicije te temelj još bolje i uspješnije suradnje. Danas smo župani, ja i dožupan gospodin Luka Brčić imali čast ugostiti njegovu ekscelenciju veleposlanika Francuske. Na neki način podsjetiti se što je francuska kultura za vrijeme francuske uprave upravo na ovim prostorima Splitsko-dalmatinske županije ostavila, izraziti nadu i želju da u nekim drugim okolnostima, ova novija vremena koja su pred nama, nastavimo tu suradnju, poglavito razvijajući našu Splitsko-dalmatinsku županiju i njenu Provansu, Dalmatinsku Zagoru. Župan je naglasio na kojim će se područjima u budućnosti ta suradnja nastaviti i oplemenjivati. Njegova ekscelencija je izrazila želju da budemo podrška pri Ministarstvu obrazovanja i kulture, naravno ta dva ministarstva, za barem parcijalno uvođenje francuskog jezika na jedan od vidova na području Splitsko-dalmatinske županije kroz obrazovni sustav. Naravno, što se nas tiče, mi ćemo takvu podršku i izraziti, dati, ali na razini ministarstava je konačna odluka. A na toplu i uvijek ugodnu županovu dobrodošlicu ni francuski veleposlanik nije mogao ostati ravnodušan. Evo što on kaže kakvi su mu planovi za budućnost. Veoma sam sretan što sam imao mogućnost i službeno posjetiti Split i zahvaljujem se županu na veoma dobrom sastanku. Imamo važnu i veliku povijest, ali jednako važnu budućnost. Stoga moramo zajedno raditi više na ekonomskoj, kulturološkoj i lingvističkoj razini i imamo mnogo stvari zajedno za napraviti. Ovo je vrlo važan trenutak za Hrvatsku zbog predsjedanja Europskom unijom i mi u svakom smislu podržavamo Hrvatsku u tome. Imat ćete važnu ministarsku konferenciju svih ministara Europske unije upravo u Splitu i to će biti vrlo važno za sve. Spremni smo raditi zajedno još tjesnije s vama. Imamo mnogo zajedničkog posla i jako mi je drago da ću participirati u svemu tome. A splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban naznačuje Francusku kao važnog političkog i strateškog partnera u Europskoj uniji za vrijeme koje dolazi. Zamolio sam njegovu ekscelenciju veleposlanika da Francuska, mi trenutno predsjedamo Europskoj uniji, međutim Francuska jeste zemlja koja je dominantna u Europskoj uniji i koja uz kadrovskih najviše broj ljudi u svim upravnim tijelima Europske unije ima i jedno od glavnih riječi u odobravanju financijskih sredstava kroz projekte koje mi intenzivno pripremamo u posljednjih par godina. Molio sam da nam bude podrška u realizaciji takvih projekata i da nam budu potpora za daljni razvoj ove naše Splitsko-dalmatinske županije. Osim spomenute političke i diplomatske suradnje, ove dvije zemlje uspješno surađuju na polju razmjene studenata te znanstvenih kadrova, dok su finala svjetskih sportskih natjecanja gotovo pa uvijek rezervirana za nas i naše stare francuske rivale.
Nadamo se kako ćemo i na drugim poljima ostvariti tako dobru suradnju i dosegnuti sam vrh po pitanju zajedničkog ekonomskog i gospodarskog rasta. Di ima dice, ima i života. Ako ćemo tako gledati, onda je u Trogiru itekako živo. Takvu atmosferu zasigurno su donijeli i novi vladari grada, tradicionalne maškare. A još veći razlog je i skorašnje otvorenje novog vrtićkog prostora u blizini vatrogasnog doma u Trogiru. Pri dovršetku je vrtićki prostor u blizini vatrogasnog doma u Trogiru. O trenutnoj situaciji i samim radovima kazao je više gradonačelnik Ante Bilić. Nakon što znamo da je grad kupio prostor Brodomerkura u zgradama na Balancanama, radovi su radovi su pri samom kraju, očekujem da će kroz narednih par dana biti gotovi, onda nas slijedi tehnički pregled, ishođenje minimalno tehničkih uvjeta. Ja se nadam da ćemo početkom trećeg mjeseca već moći tamo imati dvije nove vrtićke skupine. Cilj je jasan, da se otvorenjem novih vrtića smanji broj neupisane djece u spomenutim ustanovama. Znači, osim što se u Balancanama rješava novi vrtić, u tijeku su radovi na vrtiću u Planu, gdje ćemo dobiti nove 4 vrtićke skupine i kada to sve bude realizirano, u Trogiru više neće biti neupisane djece u vrtiće, na što smo posebno ponosni. Znači, sa početkom nove školske, odnosno vrtićke godine od 9. mjeseca, ja očekujem da više neće biti neupisane djece u vrtiće. Ove godine je, nažalost, ostalo nekih 30-ak neupisane djece, ali na svim novim mjerama koje smo napravili, znači sa 2 nova vrtića ćemo i taj problem riješiti. Grad Trogir do sada se već istaknuo promicanjem pronatalitetne politike. Pa je, svakako radimo na tim demografskim mjerama i to na koje su kontinuirane i trajne. Znači, prvo smo smanjili cijene vrtića, smatram da samo povećanje nekih rodiljnih naknada je u biti populistički potez, dobijete jednokratno neka sredstva koja se relativno brzo i potroše. Znači, bitno je osigurati skrb za djecu, osigurali smo i besplatne udžbenike i radne materijale za sve osnovnoškolce. Riješit ćemo sad problem i djece u vrtiću, postanove, tako da stvarno radimo na tim mjerama demografskim da ostane i da zadržimo stanovništvo u gradu. Dječji vrtići grada Trogira spremno dočekuju mališane koji svojim osmijehom i iskrenim veseljem predstavljaju pravo lice grada sretnog trenutka. Proslavljeni i svjetski poznati hrvatski dirigent, pijanist i glazbeni pedagog, maestro Vladimir Kranjčević, nakon teške bolesti u 84. godini života preminuo prošle nedjelje. Hrvatska kulturno-umjetnička scena ostala je bez jednog od najvećih umjetnika. Nakon duge i teške bolesti, u 84. godini preminuo je maestro Vladimir Kranjčević, veliki pijanist, dirigent i ponajviše čovjek. Dakle, maestro Kranjčević je, naravno, dirigent starije generacije, ona dobra stara škola koja je svima nama mlađima bila uzor i poticaj u ovom poslu. Razgovarao sam baš jutro sa nekim starim kolegama koji ga pamte ovdje po gostovanju sa Mozartom i Rekvijemom. Mislim da je u nekoliko navrata radio sa našim zborom i orkestrom. I pamte ga po iznimnoj toplini, dobroti i zapravo visokim stupnjem profesionalnosti. Mislim da je još jednom prilikom tu nastupao sa Handlovim oratorijom Mesija. I tu se vidjela zapravo njegov umijeće rada sa zborom i vokalnim dionicama, gdje je bio stvarno ekspert. Možete li mi reći kako on utjecao na vas i vašu profesionalnu karijeru, njegovo djelo, njegov život i njegov dirigentski posao, vi kao ravnatelj opere i dirigent? Pa čujte, mi mlađi uvijek te starije kolege nazivamo barba ili tata ili djeda, jel? Da je direktno utjecao na mene nije, jer se nismo imali prilike zajedno raditi, prilično sam mlađi od njega, ali kolege s kojima sam radio, pjevači, svi ga hvale, govore da je bio nekoliko koji je hrabrio mlade, koji je u navratima je više vjerovao u njih nego oni sami u sebe, u samim počecima. I tu se vidi jedna veličina, tu se vidi jedna osobnost i karakter jednog velikog čovjeka. Maestro Kranjčević najistaknutije po svom dirigentskom pozivu. Dirigirao je mnogim zborovima i orkestrima, među kojima je bio i akademski zbor Ivan Goran Kovačić, s kojim je obišao cijeli svijet. Francuska, Njemačka, Italija, Kina i Koreja. Nastupaju iz mnoge cijenjene glazbenike i postave poput Zagrebačke filharmonije, Hrvatskog komornog orkestra, Komornog orkestra Berlinske filharmonije, Slovensku filharmoniju, Dubrovački simfonijski orkestar, Orkestar opere Monte Carlo i Beogradsku filharmoniju te mnoge druge. Surađivao je i s operama hrvatskih nacionalnih kazališta u Zagrebu, Splitu i Osijeku. Njegovi kolege i suradnici pamte ga po strogom stavu i karakteru kao radišnog i ambicioznog,
ali ponajviše po ljubavi prema radu s mladima i njihovim talentima, gdje je majstor bio izrazito uporan u naumu da svoje znanje i vještine prenese na generacije na kojima svijet ostaje. Aktera naše sljedeće priče zatekli smo sasvim slučajno u Splitu. Samuel je u Split stigao iz svog rodnog grada u Engleskoj, biciklirajući po Europi, a sve u svrhu podizanja svijesti o opakoj genetskoj bolesti od koje i sam pati. Šetajući ulicama našeg predivnog grada, u moru turista koji preko zime borave na najljepšem mjestu na svijetu, naišli smo na jednog zaista impresivnog mladića. Iako na prvi pogled ne odskače od većine, životna priča koju je podijelio s nama ostavila nas je bez daha. Samuel Peter Clark, ili jednostavno skraćeno Sam, Englez po nacionalnosti, na svom putovanju po Europi odlučio se zaustaviti baš u Splitu. Sam boli od rijetke bolesti bubrega, Alportovog sindroma, koji mu je dijagnosticiran kada imao svega godinu i pol. 2018. liječnici su mu priopćili tužnu vijest, da mu je preostalo svega još godinu dana života. Umjesto da sjedi skrštenih ruku, Sam je odlučio slijediti svoje srce. U sklopu svoje humanitarne kampanje Fighting Failure, Sam biciklira Europom i na taj način skuplja donacije za udrugu koja se bori za sve oboljele od ove opake bolesti. U svakom gradu koji posjeti, neizostavan je skok s padobranom. I was diagnosed with Alport syndrome when I was 18 months old. It's a rare genetic kidney disease that causes hearing loss, eye problems and kidney failure. So I've known about it all my life, but in December 2018 I was told that my kidneys were likely to fail by the end of 2019. And it gave me a big boost of motivation to go and do something in the meantime. So I decided to start an adventure challenge to raise money for charity. Sve krenulo u petom mjesecu prošle godine kada se Sam iz svog rodnog mjesta zaputio u avanturu života, no putem plan se mijenjao. So I left home in Reading in May last year and my original plan was to do 6,000 miles around Europe, do a big circle and go back home. The plan has completely changed. I did a number of countries, but then I got to the point where I thought, okay, this needs to change and I'm going to go further south. So I just recently, in the last month, cycled down the coast from Zagreb and I'm going to continue south into Greece and then possibly over to Italy and back home that way. Upitali smo Sema koliko je sve ovo fizički naporno za njega. It is exhausting, especially when you have a kidney disease. My kidneys actually currently function at 40%. So for me, the recovery time takes a little bit longer. My red blood cell count is quite low, so I have to eat a lot of iron, try and keep my protein levels just right. If I go too much, my kidneys struggle. It's lots of finding the balance with things. So yeah, it can be exhausting. Reakcije ljudi na njegovu priču mahom su pozitivne, no ipak ima onih koji se svemu i pomalo čude. Hrvati su mu, priznaje Sam, prirasli srcu. It depends where I am. Different countries react differently. I found that Croatia has been absolutely amazing. The people here are so friendly, so kind and generous and open, warm-hearted, you know. In certain places it hasn't been the case. Velika podrška u svemu ovome njegovi su roditelji od kojih je i naslijedio strast prema sportu. Oh, they're fully supportive. Yeah, my dad and my mum are both quite adventurous. They introduced me to the mountains when I was very young. When I was 4 years old, I was strapped to a pair of skis and shoved down a hill. So they've been fully supportive the whole way. All my family have. They're amazing. Njegov cilj osnažiti je mlade da se aktivnije počnu baviti sportom. So my aim is to raise £20,000 to use that money to help encourage young adults and children to take up sports. I've currently raised £15,000. Život je satkan od lijepih, ali i tužnih trenutaka, sumnji, straha, ushita i sreće. Svi se mi bojimo smrti, no nerijetko velika većina nas boji se života. Upravo je strah od života, od životnih poraza, nagnao Sema da živi punim plućima i ostvari sve ono o čemu je sanjao. Nadamo se da će njegova inspirativna priča potaknuti sve nas da, iako ponekad kratak, život je uistinu vrijedan svakog trenutka. Javna ustanova u kulturi Zvonimir Solin u suradnji sa Zakladom Ljubo Stipišić-Delmata
i Društvom hrvatskih književnika Ogranak Split priredila je svečano predstavljanje monografije Nima Vaki testamenta, biografija Ljube Stipišića Delmate, autorice Herci Ganza. Na predstavljanju biografije, koja broji skoro 400 stranica, prisustvovao je između ostalih i Ljubin sin, poznati glazbenik Zlatan Stipišić Džiboni, koji se duhovitkim dosjetkama prisjetio nekih najzanimljivijih anegdota iz očevog života. U Domu kulture Zvonimiru Solinu predstavljena je biografija Nima Vaki testamenta, velikog melografa, skladatelja, dirigenta, aranžera Ljube Stipišića Delmate. Ljubo je bio slojevita i renesansna osoba, kako tvrdi sama autorica knjige, a prikazati nečiji život u svega 400 stranica, nekoga tko imao 300 godina radnog staža, kako je u šali rekao njegov sin Džiboni, bilo je iznimno teško. Riječ je o biografskoj monografiji enciklopedijskog formata koja je podijeljena u 8 tematskih cjelina. Dakle, nema toga što Ljubo nije tako svojim kisom energije i ljubavi i entuzijazma i di se nije dao. Znači, koliko god je bilo pitanje u samom startu, je li moguće napisati 400 strana u nekom čovjeku, postavilo se vrlo brzo pitanje kako napraviti selekciju svega toga do čega smo došli. Jer on je svakodnevno zapisivao svoje aktivnosti, svoje misli, sve svoje radnje, a nije radio jednu stvar samo u datom momentu, nego se to vječno ispreplitalo. Znači, on je non stop i slikao, i skladao, i pisao. Zahvaljujući njegovim suvremenicima i prijateljima, a prvenstveno njegovoj obitelji, autorica je za potrebe biografije, na kojoj je radila godinu i pol dana, uspjela skupiti sve ono najvrijednije iz pera Ljube Stipišića. Zahvaljujući tim njegovim suvremenicima, prvenstveno njegovoj obitelji, koja je zaista otvorila ne samo škafete u svojim domovima, nego i sve pretince svoje duše i srca i svojih sjećanja. Prvenstveno, kažem, gospođi Nataši, njegovoj supruzi, kćerki Miri, sinu Zlatanu, uspjeli smo prikupiti zaista sve najvrijednije. I ja se nadam da ništa prevrijedno nije ispalo iz knjige. Eto. Pa dobro, to je bio veliki zadatak za našu autoricu, za Herci, jel? Ona se tu stvarno se borila i izborila. Ja kao član obitelji imam naravno svoje, kako bi rekao, svoje te neke želje. A moje su želje da nekako sve ove stvari vezano za njega i za te njegovih nekoliko osobnosti koje on ima, u stvari da stavimo na neke prave šine. Cijela njegova generacija bila je posebna, ističe Džiboni, i ta čar danas mu pomalo fali. Imao je tu čast da upravo Ljubu naziva svojim ocem. Mislim da nije jednostavno. Ali to je malo i posebnost bila i te generacije, u stvari kad vidiš i ta cijela njegova generacija, na primjer u tih ljudi koji su ostavili taj dublji trag, na primjer Zdenko Runjić je bio skladatelj prvenstveno, a kad je bio pjesnik, opet je bio fascinantan kao pjesnik, pa je onda bio jedan od najuspješnijih direktora galanterije u Jugoplastici, izvoz šlapa od Madrida do Moskve, tako da, mislim, to su bili posebni ljudi. Arsen isto, bio i pjesnik i flautista i skladatelj filmske glazbe, mislim, čudesni su to ti ljudi bili. Nekad ovako baš mi se čini, kako bi ti rekao, meni baš to fali. Fali mi tako da imaš te ljude koji su, ja sam tu sreću imao da mi bude doma. Iako oduvijek pomalo samozatajan, čuvar svoje intime, Džibo je s nama rado podijelio anegdotu iz očeva života. Ja sam to stigao večeras reći, ali evo, želio sam to izbjeći toliko intime, ali jedan od pjevača iz Klape Lučica mi je reka da su bila neka strašno važna utakmica na televiziji, a da je on kao napravio probu i sad se svima gledala ta utakmica je bila strašno važna za plasman i ne znam di. I Ljubo je jednostavno držao probu i onda je on kao najhrabriji valjda u Klapi reka: "Maestro, pa utakmica je, i popili bi pivu." A on kaže: "Možete, ali vi se onda više ne morate vratiti." I taj mi je to ispričao mjesec dana prije nego što sam mu oženio čer. Razumiješ, i za njega pitali, Boga punca, koji je onda tvoj osjećaj prema
sad, kaže, najbolji na svijetu. Kaže, ja sam bio kriv. Ali to je oni ljubav oko tu, oko sebe, tu čaroliju ima, da bez obzira na te neke teške, ajmo reći možda danas gleda na neke, ne znam, kad bi čovjek gleda te sa današnjim nekim razmišljanjima, a to bi bilo, ne znam, ali ne, jednostavno, znali su, svi su znali da to kakav je on, da će u finalu dati jedan vrhunski rezultat i da će ustaviti vrhunski rezultat svi biti. U glazbenom dijelu programa nastupili su vokalisti Salone, a premijerno je prikazan ulomak iz filma o Ljubi Stipišiću, autora Matka Petrića. Ljubo je najviše traga ipak ostavio u Solinu i time zadužio taj grad da mu možda jednog dana posvete i ulicu. Mislimo da nitko ne bi imao ništa protiv. Hajduk je proteklog tjedna proslavio 109 godina svog postojanja. Od svog začetka, Hajduk je neizbrisiv i nezamjenjiv dio grada, regije i Hrvatske, zbog čega je u njegovu čast diljem grada Splita organizirana dostojna proslava kakva i priliči velikanu hrvatskog sporta i omiljenoj temi svakog Splićana. Na današnji dan, prije točno 109 godina, u pivnici Flek u Pragu, četvorica studenata, predvođena Barbakaliternom, osnovali su klub imena Hajduk. Države su se mijenjale, vladari su se također mijenjali, no Hajduk je uvijek ostao isti, te se vodeći sloganom u inat moćnome, u zaštitu slabome, ubrzo je postao i ostao do današnjih dana simbol i identitet ovoga grada, regije i čitave Hrvatske. Danas je to najdugovječniji i najveći hrvatski nogometni klub. Zbog toga ni ne čudi da je danas, 13. veljače, čitav grad obojan Hajdukovim bojama. Ja sam sretan što sam bio jedan dio te povijesti. Uvijek ponavljam da sam sa 11 godina došao Hajduka i do svoje 28. godine. De facto sam cijelu karijeru igračku moju u bivšoj državi proveo u Hajduka i ponavljam, ne da mi nije žaj, nego sam sretan i ponosan. Na to Hajduk mi je pružio puno toga u životu. Kad nešto voliš i još kroz to postaješ i poznat i popularan i igraš za Hajduka, a eto, ja sam imao tu sreću da sam odigrao preko 500 utakmica. Volim kazati da sam dao i nešto malo golova. Tako da je to sve lipo, je li? Ta jedna ljubav koja traje i trajat će vječno. Ja mogu za sebe reći da sam kao osoba imao tu privilegiju da sam nosio ovaj predivni dres, da sam igrao predivnim navijačima i da sam ostvario sebe kao osobu. To je nešto što je posebno, što volim reći, da kad sam oblačio taj dres, onda je to za mene poseban ritual, bio, ja sam se ježio. Znači, to je ovo što sad govorim, kroz emocije i strast, evo na 109 godina, neće biti kurtano kada će živjeti, naravno. Je veliki dan za Hajduk, kao ostalom svaki rođendan je veliki dan za Hajduk. Danas slavimo 109 godina od osnutka u Fleku, ali usto slavimo i 75 godina od kad nas je francuski general Humboldt odlikovao poveljom Charles de Gaulle kao momčad slobode Francuske. Slavimo i 25 godina od kad nas je u privatnu audijenciju primio Sveti otac Ivan Pavao II, dakle tri događaja u jednom zapravo. Da, ovo je zapravo dobar uvod za ovu iduću obljetnicu, 110. rođendan. Drago mi je biti dio ovoga, to je i privilegija i čast i obaveza. Snosi jedan dio odgovornosti za sve ono što se radi. Nema tu prevelikog filozofiranja. Na nama je da povlačimo poteze i donosimo odluke i snosimo odgovornost za ono što radimo, da Hajduk bude što kvalitetniji, da Hajduk bude što bolji, konkurentniji i u tom smjeru i sa tom energijom idemo dalje. Kako bi rekao legendarni Boris Dvornik, u još kultnoj ulozi Brice u Velom istu, raspad se more Austrija, krepat mu redu svi kraji cari, Majduk će ostati. I upravo zbog toga je Hajduk, bez obzira na sve, kroz 109 godina ove povijesti, ostao svoj. Kontra vraku, kontra sili i zbog toga je danas nezamjenjiv i neizbrisiv dio hrvatske povijesti i sporta. A kako sama krilatica iza mene kaže, Hajduk će živjeti vječno, smrti u dišpet. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Vandalizam na djelu, izgorjela menza poljoprivredne škole Velikog Srca.
predstavljena monografija velikog Ljube Stipišića Delmate. Suradnja naše županije i Francuske je uspješna s perspektivom i još bolje. Toliko u ovom izdanju sedmice. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!